Poštovani čitatelji portala Javno Ba, nalazimo se u prostorijama salona namještaja Ivanković ovdje na Visokoj Glavici. Povod je zbilja poseban, 18 godina od postojanja salona. Evo, s nama je gospodin Stankan Ivanković. Ujedno čestitam ovom prilikom na ovoj obljetnici. Zbilja nešto hvale vrijedno, pa evo što nam vi možete reći o samim dojmovima i vratit se možda ukratko na početak djelovanja, odnosno oživljavanja, što se kaže, samog salona i ovo danas što vidimo, jer salon je sigurno s ovom imenom i ugledom, ne samo ovdje u Širokom u Hercegovini, nego i na širim prostorima. Pa ja bih se zahvalio, hvala mi čestitkama, drago mi da ste došli pokazati. A što se tiče samog salona, evo, počeli smo prije 18 godina, iz dana u dan smo rasli, a kupci to prepoznaju i ovim se prilikom i putem vašeg portala zahvalio svim kupcima koji su prepoznali rad, naš rad, a prepoznali su i one proizvode što i evo, prodajemo, da vide da evo, imamo kvalitet i cijenu za ovo naše podneblje koje je, evo, tako je kako je. Dobro. Da, evo, u posljednje vrijeme poznato je da pored samih, znači, ovih predmeta koji su vezani za kućanstvo, da su tu u vašoj ponudi i kamini, pa evo, i sve to mogu ljudi doći pogledati ovo dana do kraja sajma. Pa evo, sve ovih tjedan dana nudimo jednostavno sve što treba za opremiti jedan dom. Namještaj, sobni, dnevni, kuhinski i blagovanice. Jednodavno radimo i kamine i peće za grijanje. Tako da u jednom ovakvom salonu može se naći sve za opremiti jedan dom, a cijene i sam kvalitet, evo, ovih nekoliko dana su kupci prepoznali to i pokazali i dokazali da je stvarno tako. Evo, što je bitno, poslužilo vas je vrijeme ovih dana. Evo, pa kako vjerujem u Boga i Bog nam to, evo, na jedan stvarno prekrasan način imaće. Da, ništa, evo, hvala vam u svakom slučaju i puno sreće i daljnjem vašem radu i djelu. Hvala vama. S nama u društvu je gospodin Mile Pejić, menadžer firme Rauk za prostor bivše Jugoslavije. Tako vi imate suradnju sa salonom namještaja Ivanković, Visoka Glavica, Široki Brijeg. Došli ste ovdje i povodom obilježavanja 18 godina njihovog postojanja. Pa što nam vi možete reći o samoj suradnji s ovom firmom i općenito što se tiče tvrtke Rauk, vaše zastupljenosti u Bosni i Hercegovini i široj regiji, koliko ste zadovoljni? Kao tvrtka Rauk poslije već 120 godina. U Njemačkoj smo, u obiteljskoj smo firma koja je rasprostranjena na području Njemačke, točnije oko Frankfurta. Imamo proizvodnju u četiri tvornice gdje imamo četiri cjenovne kategorije namještaja. Na prostorek Jugoslavije nalazimo se zadnjih 13 godina gdje smo zastupljeni na tržištu najviše Hrvatska, Slovenija i onda smo krenuli na Bosni, Srbiji, Makedoniji do Albanije. To je taj dio koji ja i pokrivam. Sa firmom, točnije sa firmom Ivanković, imamo dugogodišnju suradnju za njih 5-6 godina, prije toga je bila Modra Stijena, imao jako dobru i uspješnu suradnju. Što se tiče suradnje u Bosni i Hercegovini, radim još sa 7-8 već modih trendova, da ne nabravim sad jako dobrih kuća. Što se tiče Rauka, kao Rauka, vodeća sam firma u svijetu, jedna i od brendova najjačih, imamo najveći kućni sajam, dva puta godišnje održavamo kućne sajme gdje mijenjamo izloge, upoznajemo definitivno sve naše kupce sa novim proizvodima, uredno ih pozivamo, uredno ih ugošćavamo, tako da su maksimalno upoznati sa našim proizvodima, gdje želimo preko njih da ih poznajemo s proizvodima i plasiramo te proizvode na nova tržišta. Idemo korak ispred vremena, točnije mi odlučujemo, to jest pretpostavljam da će neka boja da se probije na tržište i onda s takvom bojom prezentacijom na nešnim sajmima dovlačimo te kupce i
pokazujemo novitete za nadolazeću godinu i tu ostvarimo tijelo. Možda dobro nam radi. Ovo što se tiče Bosne i Hercegovine konkretno, koliko ste zadovoljni s plasmanom prodajom vaših proizvoda? U Bosni i Hercegovini sam zastupnik, evo, mogu točno reći, odmah nakon Hrvatske sam otvorio tržište Bosne i Hercegovine, to je negdje 2002. 2003. Mislim da je 2002. bila. Počeo sam raditi sa jednom firmom iz Tuzle i onda se to pokrenuo na jedne firme koje su danas jako vodeće, to je bio u to vrijeme bio iz Viteza FIS, pa su bili, ne mogu se točno reći, ali taj, prvo smo krenuli sa FIS-om i onda smo krenuli prema Bosni, širi to tržište, su nas oni jednostavno malo i promovirali kako je svoje salone. Suradnja sa Bosnom i Hercegovinom mogu reći da je svake godine s povećanjem. Je iz razloga što ljudi se kreću, imaju ostvarene kontakte sa Njemačkom, sa tim zapadom i brzo uzimaju novitete. Osjetio se krize na nešto tržište? Jer kod nas stalno tiče u financijskoj krizi koja je prisutna u društvu. Ovako, ja mogu reći kriza jeste prisutna, međutim mi ne osjetimo krizu iz jednog razloga. Prije par godina se je bilo u tom segmentu, to jest točno u našem segmentu spavaće soba, bilo nas je možda 10 proizvođača. Danas je to svelo na 3 proizvođača i oni kako su odlazili, taj kolač je uvijek isti. Samo sad jede nas njih trojica, a prije nas je jelo 10. Znači na tržištu je ostala očito samo kvaliteta. U svakom slučaju kvaliteta ostala i normalno jakost firme koja to može sve izdržati i isfinansirati. Mi smo jako, jaka firma, definitivno nas kriza još nije oštitila. Nije nas ni okrznila i nadamo se da će mi dalje ostati tako. Mi vam svakako želimo da vas kriza i u buduće zaobiđe i da imate što više uspjeha. Hvala lijepo, također hvala vam. Hvala vam.